nakon što je jučer tokom cijelog jutra obranu iznosio prvo optuženik, prešlo se danas na provođenje dokaznog postupka, znači izvođenje dokaza koji su predloženi od strane županijskog državnog odvjetnika. Nakon što su ti dokazi provedeni, obrana je imala prijedloge za dopunu dokaznih postupaka, dokaznog postupka, pa je vijeće raspravno ovog suda prihvatilo u bitnome te prijedloge, tako da će se u daljnjem tijeku postupka provesti dopuna određenih vještačenja, radi se o laparoskopskom, biološkom i kontaktnom vještačenju koje se povjerava Centru za kriminalistička vještačenja, forenzična ispitivanja i istraživanja u Zagrebu. Nakon što ti rezultati pristignu, ponovno će se zakazati rasprava i na toj raspravi će još ispitati jedan vještak i nekoliko svjedoka i nakon toga je za očekivati donošenje prvostupanjske nepravomoćne presude.